Jedini zimski slavonsko-brodski sport karling nakon 7 godina ponovno se vratio u grad i to u tvrđavu, na čijem je prostoru ove godine postavljeno klizalište. Ovo natjecanje počelo se održavati 2009. godine na stadionu Klasije, te je na tom mjestu održano 7 otvorenih prvenstava Slavonskog Broda u karlingu sve do 2015. godine. U vrijeme dok je klizalište bilo na Korzu, organizatori iz karling kluba Legije zbog manjih dimenzija nisu imali mogućnost organizirati ovo natjecanje. Na posljednjem, koje je održano na Klasijama, 2015. godine po prvi puta nastupilo je 8 ekipa, što se ponovilo i ove godine. Sve te ekipe bore se za simboličnu nagradu po kojoj se i zove ovo natjecanje, kutiju čvaraka, koja bez obzira na rezultate pripadne gostima. 7 godina suše i 2 godine karling suše u Hrvatskoj, jer zbog korone otkazana su sva natjecanja, evropska prvenstva, svjetska, nigdje nismo bili. Hrvatsko prvenstvo nije se održalo 2 godine, tako da je ovo bilo izvanredno da su dečki iz Broda opet vratili onu tradiciju koju su počeli. I to je ono što ovaj Brod njeguje i ja se zahvaljujem stvarno domaćinu. Mi kao Hrvatski karling savez jako volimo i suportiramo u tom njihovom i jako nam je drago da su oni prvi zapravo krenuli nakon ove 7 godina suša. Na ovogodišnjem 8. otvorenom prvenstvu Slavonskog Broda u karlingu nastupile su 4 ekipe iz Zagreba, pa 2 iz Siska, domaća Slavonsko-brodska Legija i ekipa pod nazivom Čudnovata Legija, za koju su nastupili igrači iz Slavonskog Broda i Zagreba. Nakon borbi po skupinama, po 2 najbolje iz svake igrale su u polufinalima. U prvom polufinalu sastala su se 2 zagrebačka kluba, dok je Vis sa 6-0 nadigrao Čudnovatog Čunjaša. U drugom polufinalu je Legija sa 3-1 bila bolja od Čudnovate Legije, za koju su nastupili igrači iz 2 kluba. U finalu neizvjesnosti nije bilo, te je Legija s 5-1 pobjedila Vis. Za domaći sastav igrali su Irma Pavić i Marin Pitlović, te dvojica koji su za Legiju Zagreb aktualni prvaci Hrvatske, a to su Vedran Horvat i Hrvoje Tolić. Zbilja, sunce nam nije išlo nikako na ruku, iako je dan bio lijep, lijepo smo uživali i družili se. Malo je bilo lošije što se tiče karlinga, voda usporava kamen zapravo i bilo je iznimno teško pogoditi kuću. Svaki kamen je zaustavljao se jako rano i ekipa koja je uspjela ubaciti kamen u kuću zapravo je uglavnom pobjeđivala. Horvat i ja smo uspjevali ubaciti u kuću i evo, preokrenulo se tako u svakoj utakmici nekako za našu korist, ali evo, sretni smo za što smo pobjedili. Treće mjesto osvojila je Čudnovata Legija, koja je u polufinalu manje poražena od Čudnovatog Čunjaša, kojem je tako pripalo 4. mjesto. Pobjednička ekipa Legije svoju prvu nagradu, veliku kutiju čvaraka, proslijedila je drugoplasiranom Visu, dok su manje kutije čvaraka otišle za preostale 2 zagrebačke ekipe. Zanimljivo da je Vis prije 7 godina na posljednjem ovom natjecanju na stadionu Klasije također poražen u finalu, tada od Gombača iz Zagreba. Prije toga, 2014. i 2013. godine, karling klub Vis iz Zagreba osvajao je naslova pobjednika na kutiji čvaraka. Poraz u finalu, ali to je najmanje bitno, stvarno odlično druženje, odličan turnir. Čestitke našim protivnicima u finalu, ovoga koji su bili bolji i pobjedili. Ali izvanredno druženje, stvarno svaka čast kolegama iz Legije koliko su truda uložili ovdje da se podružimo, popijemo, pojedemo i malo i poigramo. Karling nismo već nekoliko godina, tako da nam ovo puno znači. Mi smo dugogodišnji rivali i mogu reći ovoga, to je trenutno najjača ekipa, časti protiv njih izgubit, ali za dlaku. Zbog toplog vremena organizatori su imali problema oko leda koji se topio, te im je otežavao igranje. Međutim, uz male poteškoće, 8. otvoreno prvenstvo Slavonskog Broda uspjelo se održati, dok, kako ističe Neven Pufnik, predsjednik Saveza, led i nije toliko važan, već nešto sasvim drugo. Kakav je led? To uopće ovdje u Brodu nije bitno. Jer Brod radi ono nešto fantastično, a to je originalni karling. Znači, ne igra se karling da se pobjedi, ne igra se karling da bi bio prvi. Karling se igra zbog druženja i zbog prijatelja. Znači, ti Škoti koji su prije 500 godina počeli na tim svojim jezerima iz dosade igrati karling, Brođani su pogodili taj duh. Danas imate u Nigeriji, ne znam gdje, nikog ne podcjenjujem, zemlje koje hoće igrati karling. Ali karling je prijateljstvo. Naravno, još sretni smo što smo organizirali nakon 7 godina ovaj turnir i nadamo se da ćemo i narednih godina organizirati.
i da će doći još više ekipa. Imali smo i dva otkazivanja, dvije ekipe iz Slovenije zbog korone, nisu mogli doći. Inače, evo, 10 ekipa je moglo biti, mogli smo se tu družiti i zabavljati, stvarno odlično bi bilo. I sad je bilo odlično i sad će biti još navečer odlično druženje uz glazbu i cugu i to je to. To je bit karlinga. S obzirom da se zbog COVID-a prošle godine prvenstvo Hrvatske u karlingu nije održalo, ove će ga godine biti i to 19. i 20. ožujka u slovačkom Brnu, jer u Hrvatskoj još ne postoji staza za pravi karling.